Travnik je dobio kao općinska organizacija važnu ulogu u početku kampanje Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine i juče je održana prvi promotivni skup na Starom gradu u Travniku. Počašćeni smo time odlukom naše centrale, a i Travnik je zadužio. Sami znate da zbog uspjeha koje postiže općinska organizacija Travnik, da je ona među tri općinske organizacije koje nikada nisu izgubile ni izbore, ni kandidata za načelnika. Stoga je i evo iz niz drugih razloga odabran Travnik kao središte, kao grad koji, odnosno općinska organizacija koja će imati ulogu organizatora i krenuti sa kampanjom iz svoje općinske organizacije, odnosno iz našeg prelijepog grada Travnika i prelijepog ambijenta sa Starog grada Travnik. Naravno, na samom skupu smo dobili izuzetne poruke svih učesnika i u jednoj predivnoj atmosferi poslali cijelom našem članstvu, simpatizerima i svim građanima i građankama Bosne i Hercegovine da odaberu ono što je izbor naroda, dakle Stranku demokratske akcije. Kada je u pitanju naša kandidatura, dakle i početak kampanje, mi od večeras krećemo u obilazak svih naših mjesnih odbora, grupisani na 18 pozicija i imat ćemo šta pokazati. Uradio je kandidat za načelnika fantastičnu, jednu od najboljih do sada izbornih platformi, čiji sadržaj ćemo vrlo brzo objaviti na našoj stranici stranke i naravno implementirati u narednom periodu sve ono što je zacrtano kroz našu strategiju. Imamo najboljeg kandidata za načelnika općine i mislimo da je jedan od onih koji je lider kada je u pitanju lokalni nivo. To pokazuju rezultati, pokazuju oni projekti koje smo uradili za lokalnu zajednicu, a i boga mi šire. Digli smo na viši level ono što je interes grada Travnika, cijele općine Travnik i mislim da smo imali u prošlom periodu dobrog načelnika, ako Bog da i u narednom periodu će sasvim sigurno obnašati tu funkciju i sa velikim zadovoljstvom mogu reći da je veliki broj građana iskazao pozitivan eho. Naravno, u samoj kandidaturi znate da je on jednoglasno izabran od strane delegata Skupštine Stranke demokratske akcije. Dobio je jednoglasnu podršku, a naši delegati su predstavnici naroda. Dakle, ovo je pravi izbor naroda i mi s te strane smo apsolutno sigurni da će naš načelnik, ako Bog da, dobiti još jedan mandat u općini Travnik. Kada je lista za kandidata za općinsko vijeće, to sam i jučer naglasio, kandidate Stranke demokratske akcije biramo izvorno na prijedlog naših članova iz cijelog područja. Dakle, svih 52 mjesna odbora su kandidovali više delegata, oni su izabrani najbolji među najboljima, što kažu, i s te strane i oni su potpuno izbor naroda, jer oni sigurno će dobro predstavljati u općinskom vijeću kogod bude izabran, a imamo šta izabrati. Od nosioca liste Mrakića, Ekrema, sve do zadnjeg na listi su to provjereni kadrovi i kao što uvijek naglasim, oni su prosijani kroz sito rešeto i mislim da će apsolutno znati odraditi poslove koje im je narod dao u amanet. O svemu tome, naravno, mi ćemo kroz kampanju imati dobra predstavljanja svi njih, a i oni će sami predstavljati kroz određene programe iz njihove oblasti svoju dalju viziju o radu u općinskom vijeću i općini. Šta je poruka sa ove preskonferencije? Naglašavam uvijek i pozivam sve članove SDA, prije svega simpatizere, a onda i sve građane i građanke općine Travnik da iziđu na izbore kao nikada do sada, jer je jako bitna podrška lokalnom nivou. Lokalni nivo je baza države i ako su jake lokalne zajednice, jaka je država. S te strane, iziđite na izbore, dajte svoj glas provjerenom, sigurnom, u jedinstvu je snaga i Stranka demokratske akcije sa svojim kandidatima garantuje tu sigurnost i bolji život na cijelom području općine Travnik. Jako je bitno da, osim što iziđemo na izbore, ne rasipamo glasove. To je moja stalna poruka,
da usmjerimo glasove na one kandidate, kada je u pitanju Stranka demokratske akcije, koji mislite da će najbolje podržati rad u općinskom vijeću za one projekte za koje se borimo na cijelom teritoriju općine Travnika, ima i dosta. Naravno, za kandidata za načelnika nema dvojbe i ako Bog da, on će odnijeti jednu veliku i snažnu pobjedu kada su pitanje ovi lokalni izbori. Ono što uvijek i naglašavam, kada su u pitanju lokalni izbori, u tom procesu je značajno učešće svakog građanina koji ima pravo glasa. Izmijenjena su pravila i stoga vodite računa kada idete na glasanje za kandidatske liste, za načelnike. Imamo tri kandidata. Pošto je počela izborna kampanja, imate tri kandidata na listiću. Kandidat SDA je prepoznatljiv, dosadašnji načelnik sa velikim referencama i on je izbor naroda. I stoga lako vam je zaokružiti izbor naroda. Ono što je za kandidate SDA, dakle, vaša je volja i nemojte zaboraviti, maksimalno tri kandidata se mogu zaokružiti na listi, na listiću. Izaberite najbolje i podržite. Nije lako izabrati najbolje među najboljima. I stoga, evo, preporuka, dobro razmislite kada glasate i da zbilja prođu najbolji kada je u pitanju općinsko vijeće i kandidati Stranke demokratske akcije. U daljem nastojanju da animiramo svoje građanstvo, svima je nama zadaća prije svega da dobro podržimo i iziđemo na izbore, a onda da podržimo Stranku demokratske akcije, jer ona je jedini garant i ima kontinuitet u upravljanju. Općinska organizacija Travnik, rekao sam i ponavljam, nikada nije izgubila izbore, niti je izgubila načelnika u ovoj općinskoj organizaciji. S te strane očekujemo i sada snažnu podršku naših birača i oni koji se dvoumili treba da dobro procijene, jer i neizlazak na izbore je glas nekome. Evo, s te strane želim da vas sve pozdravim, zaželim nam uspješnu kampanju Stranke demokratske akcije i generalno kampanju za lokalne izbore. Želimo baviti se našim programom, ne spominjati nikada druge, jer mi smo oni kojima narod vjeruje i mi smo izbor naroda. Hvala vam lijepo. Ja mislim da je najbolje kad o vašem radu govori drugi. Pogotovo kad su ti drugi, evo možemo kazati, neutralni ili i nisu politički angažirani. To su grupe nevladinih organizacija koje nastoje da posmatraju ono što rade sve partije i stranke i koje imaju određene metodologije kako to mjeri. Mi smo u mjerenju tih nevladinih organizacija postigli rezultat ove protekle 3,5 godine, odnosno u proteklom mandatu, da sam ja pojedinačno načelnik općine koji je ispunio najviše ovih predizbornih obećanja. Međutim, ono što je daleko fascinantnije jeste da u principu trećina obećanja svih načelnika i gradonačelnika je u stvari bila uključena u ovu cifru od 359 obećanja koje smo mi dali u našoj platformi. Ja sam i tada kad smo radili platformu, obzirom da nisam bio iskusan, pa sam mislio da trebam napisati sve što ćemo raditi. I sad mislim da je tako i vidjet ćete da i u ovoj novoj platformi ona je na isti način koncipirana. I urađeno je od onoga što je rečeno, urađeno je 75% djelimično ili u potpunosti. 75%. A drugi indeks koji je bio jako, jako važan, to je indeks lokalne otvorenosti. Tu smo došli treći, znači od svih općina i gradova u Bosni i Hercegovini, mi smo bili drugi pa smo bili treći i ove smo godine također treći. Šta to govori? To govori o ovom našem logu kampanje i nosećoj poruci, a to je izbor naroda. Mi smo zaista učinili sve da ono što se je radilo u proteklom periodu bude apsolutno u savezu sa narodom. Dakle, mi smo taj koncept građanske participacije doveli do tačke da su građani zaista učestvovali u svim procesima, ne kroz formalnu priču o javnim raspravama, nego kroz direktne kontakte
kroz direktne kontakte sa, prije svega sa načelnikom, a i sa svim službama koje su bili u općini, a jednako tako i sa našim vijećnicama i vijećnicima. Kroz jedan takav način se zapravo pokazalo da smo podigli povjerenje građana u ono što radi politika i smanjili taj jaz da se građana politika ne tiče, zato što je politika najvažnija društvena djelatnost koja postoji, koja će se vama baviti htjeli vi to ili ne. Veliki su rezultati postignuti, ja neću ovdje puno o tome govoriti, ali ću svakako ohrabriti ovo što je predsjednik najavio. Naša platforma za naredni period je koncipirana, ona je napisana na 30 stranica i koncipirana je opet u saradnji sa narodom. Mi smo tamo u tri tačke kroz određene sadržaje kazali u prvom koraku šta je to što smo kazali da ćemo uraditi, kako to voli kazati, obećali. Pa onda šta smo uradili i ono što je najvažnije je šta ćemo uraditi u narednom periodu. Šta to govori? To govori o kontinuitetu. Dakle, mi smo završili mnoštvo projekata, evo to su rezultati pokazali, a zapravo još više projekata smo zajedno započeli i ja imam puno pravo da u ime stranke Demokratske akcije općinske organizacije Travnik u svoje, u ime vijećnika koji će biti u narednom mandatu, tražim od istog tog našeg naroda da nas podrži, jer smatram da su rezultati koje smo postigli oni koji o nama pričaju. Dakle, ovaj mjesec dana mi ćemo čuti mnoštvo floskula, mnoštvo stvari koje ne drže ni vodu ni zemlju, na način da će se špekulirati sa nekim sadržajima koji ili ne postoji ili su stvar nečije imaginacije. Mi nećemo govoriti o tome, mi ćemo govoriti o rezultatima. Šta je to što smo uradili, šta ćemo i šta planiramo dalje uraditi. I što je najvažnije od svega, mi smo pokazali da smo sposobni i mi smo pokazali da smo kroz vertikalu koja je prije svega koja je postojala dok je stranka Demokratske akcije bila i u federalnoj vlasti, ali evo hvala Bogu ona je tu na kantonalnom nivou, da kroz tu vertikalu možemo ostvariti sve ono što su zacrtani ciljevi za bolji život građana Travnika. Dakle, moja poruka građankama i građanima Travnika, prije svega biračima, jeste da su odgovorni da daju svoj glas nekome, da trebaju izići na glasanje, jer je nemoguće da baš nema niko da ne valja. Dakle, naprosto je nemoguće. Mi kao stranka Demokratske akcije tražimo legitimitet da bude snažniji, da bude bolji, da bude jači, a taj legitimitet se ogleda u broju vijećnika. Dakle, naš cilj u ovoj kampanji jeste minimalno 16 vijećnika i sa načelnikom koji će, ako Bog da, ostati na toj poziciji, mi ćemo onda moći još ozbiljnije voditi procese i moći ćemo još snažnije ostvariti čak i one, da kažem, ciljeve koje zbog političkih snaga koje su bile u trenutnom sazivu vijeća nismo mogli ostvariti. Evo, ja želim svim, prije svega članovima stranke Demokratske akcije, njenim simpatizerima, da poželim evo sretnu kampanju, ali ja mislim da u principu naša orijentacija je bila i treba biti da i oni koji nisu sudionici aktivnih političkih procesa, i oni su naši sugrađani i sugrađanke, i da ih kroz jedan adekvatan, dobar program trebamo ohrabriti i da glasaju i da se uključe u političke procese jer nas se tiče. A ja nemam sumnje da, kako je i kaže jeli moto stranke Demokratske akcije, sad je jasno zašto, možemo ga čitati u dvije strane, ja neću ovu drugu stranu uopće komentirati, nego ću kazati da ovo sve što smo uradili, sad je jasno zašto treba SDA ostati izbor naroda. Hvala vam lijepo. Čast mi prije svega i zadovoljstvo da vam se obratim ovaj put u svojstvu nosioca liste koji treba da predvodi ovaj sjajni tim kandidata za općinsko vijeće, sjajni tim mladih, obrazovanih, uspješnih ljudi koji bi trebali da nose zajedno sa načelnikom prije svega pozitivne procese na području općine Travnik koji se dešavaju već jedan
impozantan niz godina. Želimo da damo još više snage, prije svega našem načelniku, u sprovođenju politike i ciljeva koje je zacrtala Stranka demokratske akcije na području općine Travnik, a ona se svakako nadovezuje i šire. S obzirom da je Travnik centar kantona, centar života u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, mi želimo da opravdamo tu poziciju i želimo da prije svega unaprijedimo i poboljšamo život građana na području cijele općine Travnik. Naglašavam cijele općine Travnik zato što smo se mi potrudili da u proteklom periodu uradimo projekte koji će doprinijeti kvalitetnijem i boljem životu, zato što smo se potrudili da odredimo prioritete, da napravimo listu projekata koje je nužno napraviti kako bi stvari krenule još brže i još bolje za općinu Travnik, za njene građane, i zato što smo se potrudili da sve to bude transparentno i na kraju predstavljeno i na ovaj način građanima. U proteklom sazivu klub vijećnika Stranke demokratske akcije brojao 14 vijećnika. Možemo biti ponosni na činjenicu da smo, činim se, daleko ispred mnogih općina po broju održanih sjednica samog općinskog vijeća, gdje je obrađen značajan broj tačaka, usvojen veliki broj akata, odluka i prostornih planova. Ovdje želim naglasiti da smo zaista pokrenuli veliki broj prostornih planova koji bi trebali da promijene praktično fizionomiju i izgled same općine Travnik, počevši od Vlaščkog platoa, Turbeta, samog centra grada, do Oca i Slimena, do Biljanske regije. Nismo, trudili smo se da ne izostavimo ni jednu regiju u ovim poslovima i planovima, kako bi građani ravnomjerno osjetili sve blagodati koje mogu da crpe iz samog budžeta općine Travnik. Ono što želim naglasiti, bilo bi dobro da zapamtimo svi da je naš strateški cilj 16, najmanje 16 vijećnika u općinskom vijeću. Taj cilj nije nedostižan, taj cilj je moguć, taj cilj je potrebno ostvariti kako bi imali prije svega kontrolu donošenja odluka i kako bi bez ikakvog zastoja i bez ikakve loše namjere prema drugima doprinosili razvoju općine Travnik. Ovaj mlazni avion zvani SDA, Stranka demokratske akcije, ima dva krila. Naš načelnik je jedno krilo, vijećnici su drugo krilo i mi trebamo punu snagu i punu brzinu kako bi dostigli do željenog cilja. Ne želimo se zadovoljiti malim projektima, malim stvarima. Sve ono što smo radili, radili smo sa iskrenim nijetom, želijeći prije svega dobrobit našim građanima. Nadam se da će građani sami vidjeti i da vide u stvari po onome što mi čujemo i vidimo, naravno, družiti se sa našim komšijama, prije svega rodbinom i sa svima onima sa kojima živimo ovdje. Oni već uviđaju promjene koje su se desile, značajne promjene, prvenstveno na području centralnog dijela općine Travnika, to je gradska zona, ona dobiva jedan svoj oblik koji je planiran, koji je bio započet još prije nekoliko godina, a sada smo postigli takvu brzinu da, evo, ona, bez obzira kako će i kako će rezultati biti, a mi naravno pretpostavljamo da će biti jako dobri za Stranku demokratske akcije, obezbijedili smo sredstva koja će nastaviti mijenjati izgled grada, koji će ga uljepšati, koji će privući turiste, strane investicije i koji će prije svega navesti na odluku neke ljude koji su napustili područje općine Travnik da se vrate i koji će spriječiti mlade ljude da odlaze iz ovog grada. Mi smo ovdje bacili sidro, ovo je naša zemlja, ovo je naša općina, ovdje žive naša djeca i želimo da ovo bude mjesto lijepog i ugodnog življenja za sve građane, bez obzira na njihovu orijentaciju, političku, društvenu ili bilo kakvu drugu, ali želimo naglasiti da prije svega želimo dostojanstveno predstavljati građane i u ime njih donositi odluke u općinskom vijeću. Nadam se da ćemo u tome imati njihovu podršku i da ćemo na kraju biti zadovoljni svi, a najviše građani općine Travnik.